Dragi svi, pokušat ću vam kroz ove geogebre pokazati kako doći do kuta između dviju ravnina. Najprije moramo konstruirati kut, a onda onim tehnikama koje znate od prije, najčešće je to pravokutni trokut, možemo izračunati i taj kut. Geogebra je dobro mjesto gdje možemo provjeriti jesmo li dobili točno rješenje. Najprije pogledamo na ovom uvodnom, evo tu nam je uvodni slajd gdje je kut između dviju ravnina označen. E, kako smo ga dobili? Imamo jednu ravninu, imamo drugu ravninu i njihovo sjecište je dužina, odnosno pravac BD. Potrebno je iz svake ravnine pronaći jedan pravac koji je okomit na pravac BD. Dakle, ono što mi sigurno znamo, dakle, neku zajedničku točku nađemo. Najbolje je vidjeti gdje smo, koje imamo, zato nam je kocka izvrsna, koje imamo točke koje možemo ortogonalno spustiti na taj zajednički pravac. To se zove ortogonalna projekcija točke. Dakle, nama točka E ide ortogonalno u ovu točku koju nisam označila nikakvim slovom, to je polovište BD. Točka A nam ide ortogonalno opet u ovu točku, dakle, ovaj pravac, okrenemo, ovaj tu pravac je okomit na pravac BD. Ovaj tu pravac je okomit na pravac BD. Dakle, to je prva bitna stvar. To nam je ono iz definicije okomitosti i kuta između dviju ravnina. To treba svakako dobro proučiti. E sad kad smo našli dva pravca kojih je svaki okomit na zajednički pravac, možemo pronaći kut između ta dva pravca i to je taj kut alfa. Prvi zadatak. U prvom zadatku imamo, kaže, pravilni tetraedar. Znači, mi imamo bazu i imamo pobočke. Međutim, tu treba voditi računa o tome da je tetraedar u biti geometrijsko tijelo kojemu su sve strane jednake, sukladne. Pa nam je svejedno koju stranu pregledavamo, gdje nam je baza, gdje su pobočke. Ja sam tu označila jedan bočni brid i kaže zadatak da treba odrediti kut prema strani kojoj taj brid ne pripada. Znači, taj brid pripada ovoj strani, ovoj tu i ovoj tamo lijevo strani, a ne pripada ovoj nasuprot strani. Međutim, jedna točka je zajednička, ali je to identično kao i ova dolje strana. Dakle, tu samo morate voditi računa. Ako se radi o bilo kojoj piramidi, onda je rješenje ova tu pobočka nasuprot. Jer je to strana. Međutim, kako se radi o tetraedru, onda nam je to identično što i ova dolje baza. Pa u ovom slučaju možemo promatrati i kut u odnosu na bazu. Dakle, imamo najprije ortogonalnu projekciju. Da bi pronašli ortogonalnu projekciju ovog tu pravca koji smo označili sa A, moramo pronaći barem dvije točke koje ćemo ortogonalno projicirati na tu ravninu u odnosu na koju tražimo kut. Već nam je jedna točka tu u ravnini, znači moramo još ortogonalno projicirati drugu točku. Kada skicirate zadatak, onda, znači, okomiti pravac kroz danu točku na ravninu. Ja sam kliknula na ovu ravninu. Kada skicirate zadatak, onda isto tako probajte otkriti gdje se nalazi ta ortogonalna projekcija. Ja ću sad odrediti sjecište. Ta ortogonalna projekcija se nalazi, pogledajte, s obzirom da se radi o pravilnom tetraedru, jednako je udaljena od svih vrhova ove strane dolje. To je sve jednaka udaljenost. To je prva stvar koju treba uočiti, treba će vam kasnije kad budemo radili piramide. Jednaka udaljenost točke od svih vrhova trokuta je polumjer trokutu opisane kružnice, odnosno središte trokutu opisane kružnice. Gdje se nalazi to središte? Dakle, sad je pitanje kolika je duljina ove tu dužine. A ovo znamo da je visina. A ovo znamo da je stranica A. Visinu nemamo. Evo, ja ću sad sakriti s desnom tipkom miša. Ja ću sakriti ovu pravac da nam ne smeta više. I sad imamo trokut. Ja ću ga istaknuti. Dakle, imamo ovu jednu stranicu, imamo visinu i ovu našu stranicu A. Mi moramo sad vidjeti što nam je kut. Ponekad možemo tražiti i ovaj drugi kut. Sada tražimo ovaj tu kut
pri ovoj dolje točki A. To ste dobro napravili i to ću vam samo sad pokazati za one koji ne razumiju. Mislim da je jedan napravio s drugim ispripisivali jer mi izgleda identično. No dobro, idemo sad vidjeti. Ovo je pravi kut tu. Pri ovoj točki je pravi kut, pravokutni je trokut. Kako odrediti ovaj tu kut? Ja ću ga sad odrediti. Znači idemo suprotno kazaljci. Ne, nećemo tu početi. Ako određujemo ovaj kut, onda idemo ovako. U sredinu stavljamo točku gdje tražimo kut. Okay, dobro. Nekad može biti obrnuto, ali kad je geometrijsko tijelo, onda vam uvijek dobro to napravi. To je neki kut koji ste, mislim, i vi dobili. Kako ga sad izračunati? Stranicu A imamo. Ovo je dolje jednakostranični trokut. Ovo je polumjer opisane kružnice. Njega dobijemo kao sjecište svih simetrala stranica. Znači, mi smo mogli povući do kraja pravac. Naći sjecište. I dobijemo ovu dužinu. Znači, ovo, to nam je bitna dužina. Idemo vidjeti, a ovo ćemo sad sakriti. Desna tipka miša i sakri objekt. Idemo sad vidjeti što nam je ova cijela dužina. Ona nam je u stvari, evo ja ću okrenuti samo da se vidi trokut, ona nam je simetrala strane. Međutim, kako se radi o jednakostraničnom trokutu, ona je ujedno i visina, i težišnica, i što god treba, simetrala kuta. Znači sve one stranice koje smo radili kad smo učili četiri karakteristične točke trokuta, ona to je. Zato što se radi o jednakostraničnom trokutu. Samo u ovom slučaju, drugdje ne. Dakle, znamo da je to i težišnica, a znamo da je težište dijeli težišnicu u omjeru 2:1. Znači imamo tri sukladna dijela, a ovo su 2/3 ta tri sukladna dijela. Znači imamo 2/3 ove dužine, to je prva stvar. Druga stvar je da izračunamo tu dužinu. To je u stvari naša visina, a visina jednakostraničnog trokuta je po definiciji a korijen iz 3/2. To ste zapisali, ja samo sad ponavljam za one koji to ne znaju. Dakle, imamo 2/3, ovo je strana, 2/3 a korijena iz 3/2 i imamo hipotenuzu a. Znači, priležeća kateta kroz hipotenuza je kosinus kuta. I iz te formule se dobije kut. Dakle, to je lagani, to je najlakši zadatak bio. Ovaj drugi zadatak je duljina osnovnog brida pravilne četverostrane piramide je zadana i duljina bočnog brida je zadana. Koliki kut zatvari dvije susjedne pobočke, dvije nasuprotne pobočke i koliki je prikloni kut pobočke prema osnovici piramide. Dakle, ovo je jedan lijepi zadatak od jednostavnijih do složenijih. Ajmo mi vidjeti redom koliki je prikloni kut pobočke prema osnovici piramide. To mi se čini najjednostavnije najprije. Prikloni kut pobočke. Pobočka ili pobočni brid. To je razlika. To treba pažljivo pročitati. Dakle, radi se o pobočki. Radi se o jednoj stranici. Kako naći kut u odnosu na osnovicu? Ovo je stranica, a ovo dolje je osnovica. Znači, mi sad moramo pronaći kut između osnovice i stranice. Na isti način razmišljamo kao i u prvom zadatku. Zajednički, ajmo to probati ovako napraviti. Nekako sjecište, dviju ploha, jedna ploha, samo što mi sad moram naći nekako da mi lijepo uhvatim, evo ga, ovako ću probati. Jedna ploha i druga ploha. I što je sjecište tih dviju ploha? Evo, podebljala nam se ova prava dužina nam je, to jer nam je samo dužina nacrtana. Dakle, ovo nam je sjecište. Što mi sad imamo? Moramo pronaći u odnosu na taj pravac okomicu iz ove plohe i okomicu iz ove plohe. Idemo vidjeti gdje ćemo to napraviti. Opet radimo tako da nam je zajednička točka sjecišta. Znači imamo taj vrh koji je opet dobro ortogonalno projicirati. Projicirajmo ga dolje na bazu. Nađemo sjecište. I sad pogledajte sad sljedeću stvar. Sad iz ovog tu. Ovo nam je nekakva zajednička točka, zajednički izvod, početak, nekakva ta dva pravca ili ortogonalni projekcija ili čega, kako ćemo to sve nazvati. Znači imamo iz, da nađem gdje mi je to, okomica, iz ove točke
se spuštam okomito na zajedničku. Dalje, iz ove točke se spuštam okomito na zajedničku. I sad imam kut između dva pravca koji su u biti okomiti, svaki je okomit na ovaj zajednički pravac. Pa je kut, samo da to nađem, pa je kut, imamo sad tri točke, aha, nemamo tri točke, moramo još ovo sjecište pronaći. Znači imamo tu neko sjecište. Evo ga. I sad idemo pronaći kut, vrh i druga točka. I sad smo dobili da nam je naš kut 65-38, samo da malo to sredimo. Znači imamo ta desna tipka svojstva, pa ćemo možda staviti, ne znam, neka ostane ta boja, neka ostane prozirno, ali neka bude veličina malo veća da to vidimo bolje. Okay. Znači sad nam je to taj kut. Dakle, to je kut, prikloni kut pobočke prema osnovici piramide. Dalje, sljedeća stvar, koliki kut zatvaraju njezine dvije nasuprotne pobočke. Evo, nasuprotna pobočka je ova i ova. Znači ove dvije, lijevo i desno, ajmo njih promatrati. Zašto njih? Jer već imamo jedan ovaj tu. E sad je tu problem jer nemamo zajednički pravac, nego samo zajednički vrh. Zato treba ići okomito, opet na ovu dolje osnovicu. Iz druge, opet promatramo s obzirom na ortogonalnu projekciju vrha. Znači to je dosta bitno. Ortogonalna projekcija i onda okomica na to. Znači okomito je sve, gdje god povučemo. Ako se radi o bridovima, onda ćemo povući pravce kroz vrhove. Ako se radi o pobočkama, onda ćemo povući pravce kroz njihova polovišta. Da odredimo sjecište ove druge. I sad možemo povući pravac i kroz, možemo i dužinu povući. Sad imamo dvije točke pa nam ne treba cijeli pravac. Možemo dužinu povući. Dobro. I sad je kut između te dvije pobočke, kut između ovog pravca i ovog tamo pravca. Moramo samo, bitno nam je samo naći sad tri točke. Jednu točku na jednom pravcu, jednu na drugom i zajednički vrh. Evo imamo, dakle, nađemo sad opet kut. 1, 2, 3. I evo nam našeg kuta, opet ćemo to malo kut beta postavke. Evo, stavit ćemo ga u nekoj drugoj boji. Prozirnost nam ne da vidimo dobro, pa ćemo to maknuti i malo ćemo ga povećati, da nam je to ljepše, bolje vidljivo. Ok, vratimo se natrag, ovo zatvorimo sad i sad nam je to taj neki kut. Pogledajmo sada kako dobiti ovaj drugi kut. Dakle, imamo kut između dviju visina pobočki nasuprotnih i imamo jedan trokut koji je jednako kraćan. Idemo sad pogledati, probat ćemo ga. Aha, ajmo malo prije provjeriti. Dakle, bočna visina, nju imamo i imamo dolje stranicu. Ajmo ovo staviti u položaj trokuta. Tako. I sad vidimo kako ćemo dobiti ovaj tu gore kut. Imamo pravokutni trokut, nasuprotna kateta je pola stranice, znači 5. Imamo ona pobočnu visinu koju smo izračunali, kut je gore, odnosno promatramo najprije polovicu kuta. Dakle, nasuprotna kroz hipotenuza je sinus. Nakon sinusa ćemo tu vrijednost kuta pomnožiti sa 2 i dobiti 49,25 ili već pomoću minuta i sekunda. To nam je drugi i još nam je preostalo odrediti kut koji zatvaraju dvije susjedne pobočke. Dakle, dvije susjedne pobočke uzmemo recimo ovu tu i ovu sa strane. Opet promatramo zajednički. Zajednički nam je ovaj tu brid. Neću ga ponovno crtati da se izveze. Znači, ovaj tu brid je zajednički. Moramo iz svake pobočke spustiti okomicu na taj zajednički brid. Dakle, to je, pošto ovo sve simetrično, uzmemo dvije simetrične točke iz dvije susjedne pobočke i okomicu. Napravimo, skicirajmo okomicu. U geogebri ćemo odabrati alat za crtanje okomice jedne.
Onda ćemo to isto napraviti sa ne okomicom, sa drugom. Pazite da odredite točno, da točno kliknete. I sad imamo tu nekakav presjek i njega ćemo označiti. Dakle, još jedan put da vidimo što imamo. Imamo okomicu na ovaj brid, imamo drugu okomicu na ovaj brid i kut između ta dva pravca je traženi kut susjednih pobočki. Opet ćemo naći onaj alat za pravac, samo da vidimo da to ne crtamo. Ne. Znači ova točka i ova točka. Uvijek u sredinu ide točka vrh kuta. Evo, znači dobili smo i taj treći kut. E, kako sad izračunati i ajmo napraviti neki trokut ili već što je. Znači tu možemo trokut napraviti. Gledajmo, istaknimo ga malo. Znači ajmo malo ovo sve maknuti da nam ne smeta. Ukaži objekt, sakri objekt. Ok, znači imamo neki trokut koji ćemo sad morate otkriti barem neku stranu. Dakle, za otkriti neku stranu možemo otkriti visinu, ali teško nam je otkriti visinu. Ovu dijagonalu ćemo lako izračunati, se radi o kvadratu, znamo da je dijagonala a korijena iz 2, znači 10 korijena iz 2, odnosno možemo promatrati polovicu, možemo ovako spustiti polovicu i dobit ćemo pola kuta onda iz pravokutnog trokuta. Iako mi znamo sad je sinusovi kosinusov polučak, pa nam čak ni ne treba pravi kut, nego nam trebaju dvije strane. Dijagonalu imamo, kako dobiti ovu visinu. I to je opet snalaženje, računanje s trokutom. Dakle, imamo trokut. U trokutu imamo stranicu A. U trokutu imamo bočni brid. Dakle, imamo i treći brid i treću stranu. Znači, možemo izračunati površinu trokuta pomoću Heronove formule. Kad ste izračunali površinu trokuta pomoću Heronove formule, onda možete pomoću druge formule stranica puta visina kroz 2 dobiti visinu iz onog podatka o površini trokuta. Ovdje ću samo sad staviti da vidite da se tu može vrijednost dobiti. Znači, kliknula sam na stranu i može se dobiti vrijednost. 60 je površina ovog tu, za provjeru kad budete radili. Ok, to ćemo maknuti tamo. Dakle, dobit ćemo i pripadajuću visinu na tu stranicu. E, sad nam je ta pripadajuća visina druga potrebna strana i imamo dvije strane, odnosno imamo sve tri strane i onda pomoću kosinusovog poučka možemo dobiti 100. Ili Pitagora, ako raspolovite to na pola, pa ćete dobiti pola kuta i onda puta 2. S obzirom da znate sinusovi kosinusov poučak, brži i lakši put je pomoću tog poučka. Jer odmah dobijete točno rješenje.